Jutarnji program otvorili smo pričom o nacionalnim parkovima i zaštiti životne sredine, a Nikola Radović će u nastavku razgovarati o aktivnostima gradskog preduzeća Zelenilo. Nikola, dobro jutro, možeš da uvedeš gledaoce u detalje. Izvoli. Tako je, Banjo, kao što si ti već kazao, u ovom uključenju razgovarat ćemo o aktivnostima gradskog preduzeća Zelenilo. Navikli smo od njih da svakog mjeseca uljepšavaju glavni grad i izgled glavnog grada, tako će biti i ovog mjeseca. Ispred Kulturno-informativnog centra Budo Tomović biće rekonstruisana jedna zelena površina. Tim povodom ovog jutra sa nama je Bojan Jevrić iz Zelenila. Bojane, dobro jutro. Kao što sam već kazao, ispred Kulturno-informativnog centra Budo Tomović biće jedna lijepa zelena površina. O kakvom projektu je riječ? Dobro jutro Nikola vama, dobro jutro svim gledalcima Podgoričke televizije. Tako je kako ste i pomenuli. Počeli smo s adaptacijom zelenog prostora ispred Kulturno-informativnog centra Budo Tomović na površini od 850 kvadrata. Odradit ćemo kompletno pejzažno uređenje sa raster elementima u jednom dijelu kao podlogom. Osim toga obnovit ćemo travnjak, obnoviti one drvorede uz trotoar. Sve će to biti ispraćeno, naravno, kao što uvijek radimo, sa pratećim hidrosistemom kako bi biljni fond imao dovoljne količine vode tokom cijele godine. Dakle, uskoro građani mogu očekivati jednu ljepšu, svježiju zelenu površinu u samom srcu grada, rekao bih, ispred KIC-a, odnosno Kulturno-informativnog centra Budo Tomović. I koji je to posljednji rok kada bi trebalo radovi da budu gotovi? To uvijek zavisi od vremenskih prilika, tako da se nadamo da će kroz nekih mjesec, dva sve biti završeno i građani će moći da uživaju u ovoj adaptiranoj zelenoj površini ispred KIC-a. I kako ste došli na tu ideju da uljepšate onaj prostor ispred jedne od najljepših i najboljih institucija kulture u glavnom gradu? Pa zaista prostor ispred KIC-a naravno da je zasluživao jedan novi osvježeni izgled. To je samo srce grada. Nekako kroz naš plan i program rada za ovu godinu odlučili smo se da stavimo taj projekat na listi i da on bude jedan od koje ćemo uraditi ove godine. U prethodnih nekoliko dana ste postavili i klupe na parku Brdo Gorica, je li tako? O kakvom projektu je tu riječ? Tako je, vrijedne kolege naše iz radionice, a sve na inicijativu kolega iz Agencije za upravljanje zaštićenim područjima Podgorice, koji inače gazduju Brdom Gorica kao zaštićenim područjem. Odlučili su se da postave nove ambijentalne klupe ležaljke. Kolege iz Agencije za upravljanje zaštićenim područjima Podgorice su se odlučile da ih lociraju na vršnom platovu, odnosno vrhu Brda Gorica, na nekoliko mjesta gdje se pruža izvanredan pogled na vrhove okolnih planina, tako da se sada pruža jedan impresivan pogled, rekao bih, i evo lijepih dana, pa prilika da naši sugrađani možda prošetaju do Gorice i vide kako sve to izgleda. Siguran sam da su građani oduševljeni i lijepo je kad se Gorica dodatno unapređuje i dodatno uljepšava. Proljeće, koje aktivnosti trenutno sprovodite redovne? Pregršt aktivnosti uvijek kada dođe proljeće što se tiče Zelenila. Ono što od investicija radimo u ovom trenutku, tu je dječje igralište u Bastonu, zatim mikrolokacija u Donjoj Gorici koju smo završili što se tiče našeg dijela posla. Osim toga, teku radovi na izgradnji dječjeg igrališta u Rogamima, spremamo neke nove projekte. Ono što je možda važno reći za ovaj period godine i gdje će nekako pažnja javnosti biti fokusirana, ne samo naša, već dakle javnosti, jeste košenje javnih zelenih površina, ovo sezonsko proljećno. Što se tiče samo košenja, ono nestaje tokom cijele godine, ali u ovom dijelu godine trava doživljava vrhunac svoje vegetacije, tako da će biti izazovno kao i uvijek, ali naravno uspjećemo da odgovorimo visini zadatka i ove godine. Naše kolege će neumorno raditi kako bi pravili jednu lijepu zelenu priču od našeg grada i ove godine. I da li imate u planu neki novi park, nove zelene površine u nekom narednom periodu? Pa što se tiče novih projekata, građani će svakako biti blagovremeno informisani. Postoji tu još spisak iz plana i rada za ovu godinu, a građani ćemo naravno preko sredstava javnog informisanja, ali i naših kanala komunikacije redovno informisati o novim projektima. Bojane, hvala vam puno što ste bili naš gost u jutarnjem programu i hvala vam što Podgoricu činite ljepšom i zelenijom. Hvala i vama, Nikola, na interesovanju i na tome što pratite sve naše aktivnosti.